U prohladnom Čakovcu Međimurje je dočekalo Dugopolje u ovom 20. kolu druge hrvatske nogometne lige, ne bi li uhvatili važne bodove za odljepljivanje od dna ljestvice i malo više zraka, odnosno smanjivanje pritiska koji pomalo koči izvedbu Međimuraca. S druge strane, Dugopoljci su u lagodnoj poziciji u gornjem domu, a dugačak put kao da nije djelovao na njih, pa moguću uspavanost demantirali su već u samom startu. A iz publike su se čuli povici, pa ovi nisu ni došli, a već vode 1-0. Bilo je to u 5. minuti susreta kada Živković gura za Rodića, ovaj ulazi duboko u 16 metara, ljevicom traži svog igrača, no lopta pogađa u nogu Režića koji je posprema u vlastitu mrežu. Na poravnanje nismo čekali dugo. Igrala se 19. minuta susreta kada iz jednog kornera Ivan Novoselac lijepo glavom trese mrežu za poravnanje na 1-1. Pobjednika se riješilo tek u drugom dijelu kada nakon nekoliko prilika domaćih ipak Dugopolje pronalazi pravu igru, a izigranu obranu u očaj je bacio Bosančić koji u 76. minuti pogađa za 2-1 i pobjedu gostiju iz Dugopolja. Izuzetna bitnost ove utakmice, očigledno da je danas je malo sputala, jer danas realno gledajući nismo bili pravi. I protiv jedne kvalitetne ekipe kao što je Dugopolje, iskusne drugoligaške, danas nažalost nismo uspjeli, evo, barem ostati neporaženi, ako već ne pobijediti. Čestitam ekipi Dugopolja na pobjedi 3 osvojena boda. Svojim dečkima moram isto čestitati na zalaganju i angažmanu. Danas jednostavno nismo imali svoj dan, imali smo previše indisponiranih pojedinaca i evo, utakmica je završila tako kako je završila. Ostaje još 6 kola do kraja, ali bit će žestoka borba. Pa naravno, evo, i naši svi konkurenti imaju težak raspored, bit će ako ništa drugo zanimljivo do kraja, kako za borbu za prvo mjesto, tako i za ovaj opstanak. Ništa na nama je samo da radimo još više, još jače, još kvalitetnije i da nadoknadimo ove bodove koje smo danas izgubili ovdje na domaćem terenu negdje drugdje. Ivica Miše, pomoćni trener Dugopolja, 3 boda i pjesma u slačioni, zadovoljni, jel? Normalno da smo zadovoljni, dalek put, vraćamo se veseli u jednoj, mogu reći, borbenoj igri, zanimljivoj igri. Mislim da smo ipak na kraju zasluženo pobjedili i žao mi je što nismo ranije riješili utakmicu. Dozvolili smo jedan određeni pritisak njima, da smo imali točni zadnji pas, riješili bi to i prije. Ova nam pobjeda daje jedan mir da do kraja čak damo priliku i nekim novim igračima da svi odrade svoju rolu u ovom prvenstvu. Kako ste vi vidjeli ovoga domaćina koji bori se za opstanak, a nisu baš pokazali ono da im je stalo do te pobjede? Pa znate šta, to je jedan vjerojatno njihov veliki psihološki pritisak. Jel? Najgore kad nešto moraš, oni su danas morali dobiti utakmicu, u stvari ništa se ne mora, ali mislim da ih je to sputalo. Jer su, za razliku od nekoliko prijašnjih utakmica što smo mi gledali, nisu igrali, nego su pokušavali visokim loptama i prebacivanjem igre doći do našeg gola. Nama je to koristilo, mada su u prekidu jaki. Mislim da psihološki pritisak na njihovoj strani je bio dosta velik i mi smo to pametno iskoristili.